Evo, nalazimo se u domu Ruže Petrović, sa mnom su Slađana Božac, predsjednica Facebook Puljana Humanitaraca i Edi Ljubić, predsjednik grupe Twin Horn MC. Recite mi evo oboje, kakav dojam je na vas stavila ova današnja donacija za ovu predivnu dječicu? Uvijek je lijepo pomoći i kad god možemo mi se odazovemo, pogotovo ovakvim prilikama kao što su Božić i blagdani, pa kako smo neko pomogli super, a naravno da ćemo raditi na tome da i u budućnosti djelujemo humanitarno što radimo naravno samih začetaka naše udruge. Evo, ja bih se kao prvo zahvalila svim djelatnicima i djeci doma Ruža Petrović što su nas uopće primili, zahvalila bi se MC Twin Hornu što su se i ove godine udružili s nama i donijeli djeci poklone. Trudit ćemo se da ovo postane tradicija, bili smo prošle godine, ove godine smo opet zajedno, trudit ćemo se da postane tradicija i da osrećimo djeci mlade doma Ruža Petrović. Hvala vam.